Nakon dugo vremena vidio sam se s kolegom iz Domovinskog rata. Sjednemo na kavu. Kaže mi, puko sam stari. Gotovo, ja više ne mogu izdržati. Gasim vijesti na radiju, gasim televiziju, ne čitam novine. Mobitel samo za telefoniranje. Ovo što se događa, to ništa ne valja. Pa što ti je, pitam, o čemu se radi? Stari, to bombardiranje, već toliko vremena, za ta dva časnika, hoćemo li ih slati ili ih nećemo slati u Njemačku ili već gdje? Što to znači za Hrvatsku, taj njihov odlazak ili ostanak? Ili baš toliko dugo i toliko kolektivno svi moramo biti uvučeni u tu raspravu? Uopće ne razumijem. To više nema veze niti s misijom, niti sa zaračom, niti sa ciljevima koje ostvaruje ta zarača zbog kojih bi oni trebali ići u Njemačku. Što nas maltretiraju? To je standardni operativni postupak. Zašto jednostavno ne donesu odluku i bok? Čini mi se da nema tu nikakvih viših ciljeva, nema tu više nikakvoga smisla. Smisao je jedino u političkoj igri koja zapravo nema nikakve veze s biti toga slati časnike ili ih ostaviti doma. Radi se o političkoj borbi Plenkovića i Milanovića i ništa više. Ako pobjedi Milanović, a ima dobre šanse da pobjedi i da časnici ostanu doma, pa što onda? Što će se dogoditi? Ništa. Ništa se posebnog neće dogoditi. Nećemo sudjelovati u tome i gotovo. Ako pobjedi Plenković, pa uvjeri saborske zastupnike u opoziciji kojima svojim već napornim i pomalo nervoznim nastupima soli pamet, pa i one koji su u dilemi kako glasati, on ih zapravo odbacuje od sebe. A ako se ipak kojim čudom dogodi da izglasaju da ti časnici mogu van, pa što onda? Opet nikom ništa, isto kao da se i ne izglasa. To je odluka Sabora i to je to. Nisam ga mogao zaustaviti u monologu. Naša je vojska profesionalna vojska. Nije to ko kad smo mi odlazili u Domovinski rat, kad smo dragovoljno išli u rat i kad smo gledali smrti oko sebe i u tim smrtima vidio si i vlastitu vjerojatnu smrt i opet si išao dalje kao da toga ničega oko tebe nema. Mi sad imamo profesionalnu vojsku, vojsku koja radi ono što je zadaća i naravno, ako netko ode u Njemačku i tamo bude časnik za vezu, logistiku, obuku, što li, normalno je, nema normalnije stvari od toga da će ići i u Ukrajinu, u Kijev ili gdje već ako u Njemačkoj dobije takvu zapovjed, ako takvu zadaću dobije. Neće ići u ratne operacije tamo, nego će ići efikasnije raditi ono što radi u Njemačkoj, tamo na licu mjesta u Ukrajini, sve to izgleda drugačije, izgleda neposrednije kad se to tamo radi neposredno na terenu. I to će raditi ako dobiju takvu zapovjed. A to je najnormalnija stvar. To se događa. Što sad filozofirati o tome? Pa to su vojnici, časnici, profesionalci, nisu manekeni. Oni rade ozbiljan ratni posao, idu tamo gdje ih zapovjed pošalje. Ako i odu, neće ići retovat na ukrajinski front, nego će raditi baš one zarače za koje se šalje iz Hrvatske, za logistiku i slično. Toliko se digla prašina oko nečega što bi trebao biti standardni operativni postupak, sve zbog politike. Hoće Plenković nadjačati Milanovića ili će Milanović Plenkovića? Mogu oni tako dok su živi, prije će završiti rat u Ukrajini. Nema Ukrajina veze s tim njihovim fajtom. Ego je u pitanju, a ne Ukrajina. Prepričavam što je govorio. Nisam siguran da bi Milanović sve to zakuhao da s druge strane nije Plenković i siguran sam da je nekakav drugačiji Plenković s druge strane ili drugačiji Milanović da bi se sve brzo riješilo razgovorom, dogovorom, dobrom procjenom stručnih timova koji znaju što rade, ali pored ove dvojice i ti su stručnjaci degradirani, postaju nevažni, postaju samo instrument i dio politike. Puhnuo sam stari, ne mogu više.
vidi tu priču o klasificiranim i deklasificiranim podacima i zapovjedima. Gledam te ljude u saboru i politici kojima je jedini interes svrstati se uz krilo Milanovića ili Plenkovića i baš njih briga za vojsku i za misiju. Jedino je važno da oni nešto dobiju od svega toga što će se svrstat vamo ili tamo. I gledam ovu dvojicu. Obojica u diplomaciji, i Milanović i Plenković, sklonili su se daleko od rata dok su na frontu ginuli momci njihovih godina, a sada se ni oko čega ne mogu dogovoriti i važno im je samo njihova karijera i njihov uspjeh. A mi, stari borci iz Domovinskog rata, olinjali smo i nemamo više snage posnatih lijepo u 3PM, a trebali bismo. Kaže mi dalje, otišao je moj sin vani, otišao je na 3 puta bolje plaćeni posao, trebaju ga tamo i neka je otišao. Što će u ovom našem čemeru gdje dvojica glavnih nabijaju ego, trip, a mi smo svi žrtve njihove nabrijanosti? Mi se tu koljemo i žderemo i u glavu se je kao da to hoće li ta dvojica časnika ići u Njemačku ili neće, kao da nam o tome život ovisi. A to je potpuno svejedno. Postoji tko o tome odlučuje, sabor, i svaka je njihova odluka najbolja. Što se mene tiče, kaže mi, ja mislim da bi trebali ući u misiju zato jer su vojnici i trebaju snositi sve rizike koja ta misija ili ta zarača nosi. Što bi Hrvatska bila drugačija od drugih? Ali ne da idu jer bi se Plenković s time mogao hvaliti po Briselu ili da ne idu jer bi tako pobjedila Milanovićeva strana. To hoće li sabor izglasati ovo ili ono, zapravo je sve jedno. I jedna i druga odluka ima svoje posljedice i to je to. Ništa više od toga i kog vraga nas uvlača u tu priču koja se pretvara u osobni obračun njih dvojice, a mi svi dobivamo po tamburi. I znaš što ja mislim, rekao mi je. Sve više mislim da nije slučajno ona raketa pala na Zagreb, a nije pala negdje na Njemačku, na Francusku, negdje gdje su jači i puno jači od nas. O tome treba razmišljati kad donosimo odluke vezane za odlazak naših časnika u Njemačku. I tako se moj suborac izjadao u kvartovskom kafiću. A što vi o svemu tome mislite? Kako biste vi glasovali da ste saborski zastupnik ili zastupnica? Časnici u Njemačku, da ili ne? I tako se moj suborac izjadao u kvartovskom kafiću. A kako vi o tome mislite? Kako biste glasovali da ste saborski zastupnik ili zastupnica? Časnici u Njemačku, da ili ne? I što općenito mislite o besmislenoj i glupoj svađi dvojice najvažnijih hrvatskih političara? O svemu tome možete u komentarima ispod videa. A ja vas sada pozdravljam uz obećanje da će i sutra na Štokajće izići nova priča. Zato zapratite ovaj YouTube kanal i vidimo se sutra.